Hapkido je moderna borilačka vještina nastala sredinom 20. stoljeća miješanjem nekoliko borilačkih vještina u jednu. Tako da u Hapkidu nalazimo elemente tekvandoa, aikida, juda i džiu-džice. Hapkido je nova borilačka vještina, a u Hrvatskoj je relativno nepoznata, te stoga je Slavonsko-brodski klub Sveti Mihovil postoji malo više od godinu i pol dana. Brođani se prvi put na državnom prvenstvu pojavljuju u Cerni, u kojoj su osvojili 7 medalja, što im je bilo dovoljno za drugo ekipno mjesto. Stoga su ove godine dobili domaćinstvo najboljih u Hapkidu u Hrvatskoj. Mi smo jako zadovoljni. Klub je osnovan za Božić 2010. 2011. godine bili smo možda najbolji klub u državi. Osvojili smo puno zlata, srebra i dobili smo povjerenje od Hrvatskog Hapkido saveza da ove godine organiziramo državno prvenstvo. Mi smo uspjeli to samostalno, bez ičije financijske pomoći. Pokazali smo i dalje da smo najjači klub u državi u samoobranama, jako smo dobri u borbama i u tehničkim padovima i tehničkim udarcima. Velika većina policijskih službenika i vojnika članovi su raznih Hapkido klubova u Hrvatskoj. Stoga je treće prvenstvo Hrvatske otvorio predstavnik policijske uprave Brodsko-posavske Ivica Ostrun, načelnik odjela policije. Na ovom natjecanju bio je nazočan i predsjednik Hrvatskog Hapkido saveza Mladen Kužnik. Zadovoljan sam viđenim, broj natjecatelja svake godine raste. Ovdje je 100-tinjak natjecatelja od klinaca do odraslih. Hapkido upravo na taj način pokazuje ljepotu da se njim mogu baviti i klinci i odrasli natjecatelji, znači stariji od 30. Hapkido je sport za sve. Na državnom prvenstvu Hapkido klub Sveti Mihovil nastupio je s 20 boraca, među kojima su neki imali svoje prve mečeve u životu, kao što je to bilo Gabrielu Zelihiću. Pa nisam se nije baš toliko nadao, pripremao se jesam, ali kako sam planirao dobro je ispalo. Tu su i kolege i rezancija i treniramo dosta i išao sam da vidim kakva je to borilačka vještina i jako mi se svidjelo, ima dosta kombinacija sportova u tom jednom i svidjelo mi se i ostao sam u tom klubu. Prvenstvo Hrvatske održano je u nekoliko disciplina i to u timskoj i zadanoj samoobrani, tehničkim udarcima, brzinskom izbijanju dasaka, borbama te u tehničkim padovima. U svim tim disciplinama najbolji je ekipno bio Hapkido klub Sveti Mihovil, koji je osvojio čak 46 medalja, od čega je 20 prvih mjesta. Drugi je bio zagrebački Agram s 15 odličja, dok je Hapkido klub Brod završio na 4. mjestu s 2 medalje. Od članova Svetog Mihovila najuspješniji je bio Daniel Lazar, koji je osvojio 5 zlatnih medalja, dok je jednu manje imao Tomislav Katušić. Po 3 zlatna odličja osvojili su Dora Matković, Tomislav Tipurić i Predrag Masleša. Sa svojim osobnim uspjehom super zadovoljan. Mislim, tri borbe, 3 natjecanja, sve 3 zlatne, a za dalje ćemo vidjeti. Po principu mislim da se tu vidi neki napredak od naših trenera, znači pošto konstantno radimo s njima, dosta veliki iskorak smo napravili u odnosu na prošle godine sada, isti natjecatelji ako to gledamo. Osim spomenutih, kažemo da su prva mjesta u svojim kategorijama i disciplinama za Hapkido klub Sveti Mihovil još osvajali Kristijan Katušić, Bernard Berić, Denis Grubić, Adam Hercog i Davor Lovrić.